Pozdrav, trebao bih kao youtuber reći čao ekipa, ne, ali dobar dan svima koji nas prate. Dobar dan Zlatko. Dobar S nama dan. Je danas Zlatko Bukvić, predsjednik Hrvatske komore edukacijskih rehabilitatora. Prije svega hvala ti da si našao vremena i odlučio se ponovno odazvati našem pozivu, doći tu kod nas u studio, da prođemo neke vrlo relevantne teme za edukacijsko rehabilitacijsku struku, a to je završetak ovog prijelaznog razdoblja Zakona o edukacijskoj rehabilitacijskoj djelatnosti koje završava, čini mi se, negdje 23. ili kojeg drugog. Tako da, glavna tema našeg razgovora zapravo je taj zakon, koje stvari on donosi, što se mijenja po pitanju statusa, licenci, bodovanja, regulacije edukacijskoj rehabilitacijske djelatnosti na razini države, kakve to veze ima s ekipom koja radi po školama, kakve to ima veze s onima koji imaju svoju samostalnu djelatnost i da vidimo malo kud ide ta priča o komori. Tako da, stvarno mi je čast da imamo tu privilegiju prvog čovjeka imati kod sebe odmah drito, da razgovaramo o vrućim temama. Međutim, ti si nam drugi put gost. Tvoje prvo gostovanje je prošlo jako dobro, video se dobro vrti. Čini mi se da je to 15 epizoda nekog interesira, to je ko još nije pogledao, nek pogledao, ono kaj me interesira, kak je tebi bilo na snimanju te naše epizode i to iskustvo YouTube-a? Pa prije svega pozdrav, evo, drago mi da sam se mogu odazvati i odgovoriti, nadam se, na neka pitanja ili dileme koje muče naše kolegice i kolege. U odnosu na taj video ili to snimanje, dobro, možda na sreću nije mi bilo prvo snimanje, ali su očekivanja bila više onako nekako strukturirano, usmjerena, a sama situacija je bila dosta ležerna, pa je to bilo vrlo lijepo i ugodno, ovo stvari, gostovanje i sudjelovanje u tome. I di, u stvari, iz nekakve osobne perspektive i iz perspektive stručnjaka možeš dati nekakva svoja gledišta i mišljenja, evo, na teme koje smo obrađivali. Daj mi reci, je bilo kakvih povratnih informacija, jer ekipa to gleda, jesi čul kaj? Pa imam povratne informacije od kolega u struci kojima se dopada i tematika i kojima se sviđa u stvari sadržaj emisije kojima smo se bavili, što smo prezentirali. I možda ono što je poticaj za daljnji nastavak ovakvih aktivnosti je što u stvari laici i ljudi koji nisu prvenstveno u struci u tome prepoznaju korist i nalaze, evo, nekakve odgovore i savjete koji im onda trebaju poslije. Tu prije svega mislim na roditelje koji imaju djecu s teškoćama i koje smo na neki način dotaknuli i potaknuli na, evo, promišljanje na koji način pružati podršku. Tako da, evo, jako su lijepi komentari kad ih čujete od kolega i kolegica s kojima radite, a nekako možda malo više onako srcu gode ovi drugi komentari onih u stvari kojima smo mi usmjereni kao struka i stručnjaci. Da, nama je vrlo drago kad primimo inbox neka pitanja, kada neko goste pa se jave ljudi koji gledaju i onda traže da damo kontakt, da pitaju ljude što i kako. Tako da je to okej. Meni je drago čuti da struka gleda, da je komentara bilo. Zato je nama važno zapravo da se ljudi koji to gledaju da se pretplate na taj kanal, da imamo nekakvu publiku, jer to radimo zbog publike, ne zbog sebe, nema tu nikakvih para ni ništa, ali idemo mi na našu temu. Ja sam se prilikom pripremanja za ovu temu Zakona o edukacijskoj reputacijskoj djelatnosti konzultirao i sa nekim pravnicima, jer ja nisam pravnik, pa ovom prilikom hoću zahvaliti i gospodinu Hrabroslavu Filakoviću i našoj pravnici iz sindikata Preporod Milke Rodić na svim njezinim pozivima kad me zvala, kontaktirala da mi rastumači neke stvari. Hvala lepa. Sad to ne budem čitao njezino tumačenje, nego ajmo odmah. Zakon o edukacijskoj rehabilitacijskoj djelatnosti, što se mijenja 23. Je 23. Mislim da je 23. Ok, što se mijenja 20. i nekog veljače 2021. za edukacijske rehabilitatore u Hrvatskoj?
Ono što je vezano konkretno uz veljaču i 2021. Radi se o završetku prelaznog razdoblja, odnosno razdoblja prilagodbe, koji je počeo u 2019. godini kada su donesene izmjene postojećeg zakona o edukacijsko-rehabilitacijskoj djelatnosti. Tim izmjenama u stvari je predviđeno da bez obzira u kojem sustavu edukacijski rehabilitator radi, je zaposlen, ima obvezu biti član Hrvatske komore edukacijskih rehabilitatora i imati odobrenje za samostalni rad, koji evo onda i garantira da taj čovjek koji bez obzira gdje radi ima potrebne profesionalne stručne kompetencije, da to što taj kolega ili kolegica radi, znači ima uporište u struci. Ok, tu sad moram slobodno postaviti pitanje, zbog čega diploma fakulteta nije dovoljan jamac da ti imaš neku uporište u struci? Pa zato što obrazovanjem ovim formalnim ti dobiješ temeljne kompetencije da bi se bavio edukacijsko-rehabilitacijskom djelatnošću kao i bilo kojim drugom profesijom, ovisno o obrazovanju. Ali da si budemo realni, ne može, odnosno ne čini diploma stručnjaka, nego mu u stvari daje možda vozačku da se unutar znanosti i pravila struke kreće pravim smjerom, da to svoje znanje nadograđuje iz dana u dan i da se profesionalno razvija. I nakon toga i nakon diplome vi morate biti pripravnik u većini struka da biste upravo to svoje teorijsko znanje mogli poduprijeti i obogatiti praksom. I najčešće u početku uglavnom svi pripravnici rade pod mentorstvom nekog od kolegice ili kolega sa višegodišnjim radnim iskustvom, upravo da bismo znali i mogli to naše teorijsko, znanstveno poimanje i to sve što naučimo pravilno primijeniti u praksi. Jer ne kaže se zadava da je i teorija bez prakse u stvari prazna, a praksa bez teorije postane slijepa jer ne zna u kom smjeru. Da, to je jasno. Ok, ajmo, kako su stvari funkcionirale prije komore? Recimo, edukacijski rehabilitatori zaposleni u javnom sustavu su imali tu neke agencije nad sobom, konkretno u školstvu, to je bila Agencija za odgoj i obrazovanje, koja je imala neku, ne mogu reći sličnu ulogu, ali neke stvari je, recimo, nadzirala. Jel tak? Kako je funkcioniralo sa onim ljudima koji su obavljali privatnu djelatnost? Pa nadzor nad privatnom djelatnošću nije u stvari postojao, osim propisa i pravila i zakona koji reguliraju, ne znam, gospodarsku djelatnost ili poslovanje. Da. Isto tako i sad zakon o edukacijskoj rehabilitacijskoj djelatnosti neće regulirati na koji način će netko od naših kolegica ili kolega ko želi provoditi privatnu praksu oformiti ili u kojoj će obliku ta njegova privatna praksa biti. Znači, zakon je u stvari nadležan da ta osoba radi po pravilima struke i da propisuje uvjete kako će raditi, ali s drugim zakonima je propisana forma da li će netko biti u paušalnom obrtu, da li će netko biti u jednostavnom društvu s ograničenom, da li će netko imati ustanovu. Znači, i drugim zakonima je regulirano kako će se organizirati taj poslovni subjekt. Da, dobro, to mi je jasno. Zakon navodi u tim prelaznim završnim ovim odredbama neke kazne. Te kazne nisu male, to se kreće neki čak od 10 do 30 tisuća kuna. Kako je situacija s tim kaznama? Da li to znači da svi oni koji nisu članovi komore nakon veljače 2021. doma dobivaju 10 tisuća kuna kazne ili ne? To je bilo pitanje koje ljude zanimalo. Pa znači, ove prijelazne i prekršajne odredbe su odredbe koje propisuje ministarstvo, jer je komora osnovana od strane saveza, tada defektologa, sad edukacijskih rehabilitatora, i ministarstva socijalne politike, odnosno socijalne skrbi, koja je bila u vrijeme osnivanja naše komore. I sad ću se možda malo našaliti, onda je puno jednostavnije ili jeftinije biti član nego platiti nekakvu kaznu. No, radi se o tome da te prekršajne odredbe ili kazne ili financijski iznosi koji bi članovi, odnosno osobe koje rade bez odobrenja, trebali pratiti, također idu iz procedure gdje onda komora pokreće prekršajni postupak prema ljudima koji se onda oglušuju o zakon. Ljudi koji trenutno rade u sustavu obrazovanja su također
počeli se učlanjivati u komoru, što zbog ovog prilaznog razdoblja, ali mislim iz toga što se vidi, ajmo reći, korist ili prednost biti jedne strukovne komore i organizacije, jer samim time što vas država prepoznaje kao struku koju je potrebno regulirati, znači regulirana profesija, struku u kojoj da poseban zakon, struku u kojoj dozvoli ili osnuje komoru, to znači da u stvari naše društvo percipira edukacijsko-rehabilitacijsku djelatnost kao vrlo važnu djelatnost i za opću populaciju, ali i posebno za one osjetljive skupine kojima smo opet mi kao stručnjaci usmjereni. Za sad, koliko znam i koliko sam uspio iščitati iz naših prijepisa, dokumentacije i knjiga, nemamo postupaka po pitanju ovih kazni da se nekome šalju. Iskreno se nadam da do toga neće niti trebati doći, zato što ipak unutar nekakve kolegijalne suradnje će tome prethoditi i apeli, pozivi i upućivanje na ovu našu odgovornost, odnosno obvezu uključivanja u komoru. Ok, to znači da, ako ste ja dobro shvatio, ljudi neće dobiti odmah kaznu, ali jer taj proces učlanjenja ipak traje malo duže od jednog dana, možeš poslati neku pristupnicu, dokumentaciju, to se provjerava, pa se ti upišeš. Znači, bit će ili neke opomene ili neki apeli koji neće trajati u nedogled. Pa u stvari sad smo konkretno pripremili u uredu komore, znači tajnica i ja, tekst gdje u stvari apeliramo i pozivamo i poslodavce i kolegice i kolege koje još uvijek nisu članovi, da upravo s podsjećanjem na ovo prilazno razdoblje gdje ih pozivamo da se učlane i u komoru, ali i na način da svojim učlanjenjem doprinose razvoju naše strukovne komore i same struke. Dobro, članstvo u komori je po zakonu obvezno. Ja sad mogu zapravo pročitati to tumačenje koje sam dobio od pravnice koje kaže da trenutno ne može biti posljedica za zaposlenike koji su zaposleni prije stupanja na snagu ovog zakona, budući da je za njih do tada odobrenje za rad davala Agencija za odgoj i obrazovanje. To je bio onaj zakon iz 2011. ako se ne varam. Tako je. Izmjenama zakona brisana je Agencija za odgoj i obrazovanje, članak 3 stavak 2 ovog zakona, tako da svi zaposlenici moraju obnoviti licence pri komori edukacijskih rehabilitatora svakih 6 godina, a za obnovu licenci moraju biti članovi komore. Tako da to sad da ljudi ne dobe kazne ne znači da ne moraju ništa poduzeti, moraju, zakon je tu. Ali ajmo mi na komoru. Koliko uopće ima edukacijskih rehabilitatora u Hrvatskoj? Postoji nekakav broj? To se ne zna. Kako? Pa ne zna se. Znači, upiti prema ministarstvu, prema svim nadležnim tijelima, znači ne zna se točan broj. Procjenjuje se oko 1000 aktivnih edukacijskih rehabilitatora iz razloga što ne možemo podatke o diplomiranima, znači u nekom periodu uzeti kao najvažnije ili potpuno točne, zato što nakon fakulteta kolegice i kolege se ne bave strukom, otišli su u neke druge sektore. Tako da u tom dijelu ovaj dio ne znamo, a i po evo izvještajnim jedinicama, ako uzmete u Državni zavod za statistiku, da, često su, odnosno uvijek su u ovim obrascima koje mi kao škole ispunjavamo zajedno nabrojeni svi defektolozi, gdje se onda ne razlikuje koliko ima naših kolega logopeda, socijalnih pedagoga ili edukacijskih rehabilitatora, nego su svi u jednom tom broju. Zato je onda teško te statističke obrasce iščitati i konkretno znati. Imali smo pokušaj prije nekoliko godina od strane Saveza da vidimo po kojim mjestima, ustanovama rade naše kolegice i kolege, ali nismo uspjeli dobiti povratnu informaciju. Mislim da je tu jedna nova odgovornost komore osvještavati ili upućivati ravnatelje da nisu svi defektolozi ili stručnjaci edukacijsko-rehabilitacijskog profila jedno te isto i da su oni po svojim usmjerenjima specifični, da svako od nas tri smjera ima specifičnosti u pružanju potpore i u procjeni i u pružanju samog rehabilitacijskog postupka. I često ravnatelji kada ih zapošljavaju recimo u sustavu obrazovanja nekoga od naših sustručnjaka, ne znaju stvari koga im treba ili koga bi bilo najbolje ili najekonomičnije zaposliti.
To baš mi zvuči najbolje. A radi se o tome da, to smo već rekli i prošli put, da svi mi koji radimo u obrazovanju smo najčešće dosta samozatajni i nekako radimo unutar svoja četiri zida i ne reklamiramo se okolo. Ali to je također jedna od obveza i nas pojedinaca koji radimo i naših udruga i strukovnih organizacija koji će u stvari naglašavati tu važnost i prepoznavanje te specifičnosti koje su u nekom dijelu potrebne. Daj mi reci koliko komora ima članova danas? Evo po izvještaju iz ureda 650. 650. Jel prisutan taj rast broja članova? Nije, to je neka konstanta. Kako to funkcionira u zadnjih nekoliko godina? Pa najveći broj upisa je išao oko 2018. godine kada su u stvari nadzori i socijalne skrbi obilazili ostalo, pa onda je bilo više pod brzo upisivanje jer su tada bili većinom obuhvaćeni zakonom. 2019. i 2020. evo sad je opet ima od siječnja primjećujemo zahtjeve koji se obrađuju. Tako da vjerujem da je ovaj ljudi koji su informirani, koji čitaju zakon, su svjesni prijelaznog razdoblja, pa onda možda i to jedan od poticaja da se učlane u komoru. A ja se volim našaliti, to je možda zato što evo sam došao ja pa im se sviđam, pa će onda možda biti također jedan od argumenata zašto se učlaniti u komoru. To mi je iduće pitanje, još samo da završimo sad sa ovim dosadašnjim radom komore. Što je točno komora radila do sada da privuče članove? Ok, znamo da je članstvo obvezno, ali vidimo i na drugim primjerima da sama činjenica obveznog članstva nije zapravo dovoljna, nego i subjekt kojim ti plaćaš članarinu mora neke stvari raditi i morate svoje članove zadovoljavati, odnosno njihove potrebe. Koje su bile aktivnosti komore do sada? Znači, ono što je bilo javno vidljivo i u samom radu ureda komore i kolegice koja je bila predsjednica, profesorice Pintarić, ono što je bilo na svim našim kongresima, seminarima koje smo mi kao savez i komora zajedno organizirali, uvijek su bili reklamni punktovi, bilo su informacije, dostupnost, uvijek je u programima bilo predviđeno prezentiranje i rada komore i znači nekakvog izvješća što se događa. Znači, osim ovog ukazivanja na nekakvu obvezu i to poticanje u članstvu, ali komora je unazad, evo, od 2012. kako sam ja bio predsjednik, odnosno jesam predsjednik Saveza, uvijek podržavala rad svih naših udruga, sufinancirala kotizacije, davala plenarne predavače. Znači, aktivno se uključivala upravo i dio stručnog usavršavanja i promicanja same struke. Ono što je važno istaknuti za bivši upravni odbor i predsjednicu i cijelu tu ekipu i edukacijsko-rehabilitacijski fakultet je aktivno uključivanje upravo i u donošenje onog prvog zakona, ali isto tako i ove izmjene i dopune zakona gdje mogu reći da je bilo dinamično, ali uključivanjem smo uspjeli dobiti zakon koji je sada na snazi i koji možemo reći je zakon koji u stvari regulira našu profesiju i našu djelatnost. Osim toga, znači, u zakonu je propisana i te uloga komore, jer je komori su dodijeljene javne ovlasti, gdje ono puno predmeta odlučuje rješenjem za obavljanje djelatnosti ili neobavljanje djelatnosti. Važan aspekt, ono što je sad dato komori, je priznavanje inozemnih stručnih kvalifikacija, što mislim da je vrlo važno da struka regulira na koji način će se stručnjaci obrazovati i koje su to kompetencije potrebne, one barem minimalne, da bi se moglo djelovati i raditi u Hrvatskoj. I misliš da je to jedno moguće da struka regulira? Ja razumijem važnost struke kod definiranja tog okvira, kod vrednovanja nečije kvalifikacije, ali nisam siguran da je struka baš ta jedina koja bi to morala regulirati, s obzirom da tu može doći do koje kakvih sukoba interesa. Ovisi ko to regulira, ovisi o ljudima koji rade, da li rade na jednom sveučilištu, pa rade na drugim sveučilištima, pa isti ljudi predaju u jednoj i drugoj državi, pa neke kvalifikacije vrijede, neke ne. To je za sad popriličan kaos o kojem bi mogli dost razgovarati. I ono kad meni zapravo tu fali mi nekakav vanjski kontrolni mehanizam, iskreno. Znači, pa rad komore kontrolira izravno Ministarstvo rada,
socijalne politike i mladih, znači ovaj novi naziv koji jeste, kao ministarstvo koje je suosnivač komore. Mm-hmm. Znači to ministarstvo je nadležno da kontrolira da se rad u komori provodi u skladu sa svim propisima i zakonima koji jesu u Hrvatskoj. Ok, ali to je neka upravna kontrola, recimo? Pa, mislim da ta kontrola koja je upravna ide i kroz ove upravne postupke koji se provode, jer nakon toga oni rezultiraju nekim rješenjima. Znači, bilo bi loše, štetno ili kako god da nazovemo, da komora donese neko rješenje koje je protivno i našem temeljnom zakonu edukacijsko-rehabilitacijskoj djelatnosti, da se onda u tom propisu ogluši na neki drugi zakon. To bi bil blam. Ali radi se, da, ali radi se o tome da, hoću reći da ne odlučuje isključivo samo struka. Uh-huh. Znači, ono što komori pruža podršku jeste i pravna služba i pravnici, znači koji poznaju i neke druge propise, i to je u stvari jako dobra ta sinergija gdje jedni i drugi istaknemo ono što bi bilo važno i što nam treba. Možda nismo u prednosti ili jesmo, što imamo samo jedan jedini fakultet gdje se školuju stručnjaci u Zagrebu. I ne bih ja to nazvao monopolom, nego više realnim stanjem na temelju procjene potreba, gdje nismo mi niti tako velika država da bismo imali potrebe za jako puno fakulteta i sveučilišta. A s druge strane i zakonom o priznavanju inozemnih kvalifikacija i diploma je u stvari omogućeno da ljudi koji završavaju fakultete u drugim državama rade ovdje u Hrvatskoj. Imam konkretno pitanje prije, evo sad opet moram preskočiti ovo, tvoju ulogu u komori, ali imam sad konkretno pitanje. Imam kolegicu koja je završila studiju u Ljubljani. Dobro. Dvije. I obje imaju prevedene i nostrificirane diplome na temelju kojih su zaposlene od strane ministarstva, mm-hmm, znanosti i obrazovanja. Da li one sad neke još trebaju kod vas ili ne trebaju? Znači, u onom prilaznom razdoblju kada je priznavanje diploma i inozemnih kvalifikacija provodilo ministarstvo, su one provele legitimnu proceduru priznavanja svojih kvalifikacija na temelju čega su se zaposlile u Hrvatskoj. Vjerujem da je to bilo zapošljavanje u sustavu odgoja i obrazovanja, nakon čega su mogle položiti i stručni ispit za učitelja edukacijskog rehabilitatora. I one sad mogu podnijeti zahtjev da se upišu i učlane u komoru edukacijskih rehabilitatora. Znači, oni su ravnopravno trenutno položaju koji svi koji su završili studije ovdje, budući da su svoje diplome nostrificirali, je li tako? Tada po tom rješenju jesu. Okay. Ono što bi sada valjalo propitati, imaju li one po sustavu priznavanja inozemnih kvalifikacija pristup bavljenja potpunom djelatnošću ili samo dio? Znači, moguće je djelomičan pristup bavljenja edukacijsko-rehabilitacijskoj djelatnosti. A čekaj, ali ako imaju diplomu koja je prihvaćena, temelju koje su položili stručni ispit? Da, ali su položili stručni ispit za učitelja edukacijskog rehabilitatora. Ok. A da su, ne znam, položili stručni ispit u sustavu socijale, onda bi trebali ponovno provoditi stručni ispit. Ne, konkretno ti pitan sad za njih koji su položili, za to što su položili, radi dalje u školu. Da, i oni se mogu sad učlaniti u komoru i dobit će svoje odobrenje za rad kao edukacijski rehabilitator. Ok, ajmo sad na ovo, komora. Ti radiš jedan posao u Savezu edukacijskih rehabilitatora, to sam ti prošli put rekao, zaista mislim da je hvali vrijedan posao koji treba istaknuti. Ja nisam tvoja struka, ali kad sam to čuo da ideš u komoru, malo mi moram priznati, bilo i žal jer taj savjet se počeo dizati i osobno cijenim tvoj rad. Ali okej, sad si tu, sad si u komori. Pričali smo koje stvari komora radila. Ajmo sad malo koje stvari komora nije radila. Ne mislim nužno negativno, ali zapravo zanima me koja je tvoja motivacija da dolaziš na čelu komore i što ti kao predsjednik Hrvatske komore edukacijskih rehabilitatora želiš postići? Pa ono što mene osobno motiviralo je u stvari daljnji rad na razvoju struke i, znači, širenjem našeg ugleda na razini države i šire. Ne kažem da do sad toga nije bilo, ali mislim da još uvijek mogu doprinositi i kroz ovaj dio. Tim više što je Savez formalno udruga i na neki način kroz udruge nemamo takvog utjeca kao što ima komora koja ima javne ovlasti. Tu
to opet naglašavam ovu potrebu našeg učlanjivanja i povezivanja kroz našu strukovnu komoru iz razloga što je vlast ili država dužna pitati komoru kada se donose propisi koji se tiču neke određene struke. Znamo i sami ako nas je više da smo onda glasni, jači i imamo puno veći utjecaj. Ono što bi ja osobno volio u komori, znači osim da nastavimo u ovom smjeru gdje je komora krenula, naš veći angažman po pitanju i stručnih usavršavanja, međunarodne suradnje, po pitanju razvoja dodatnih kompetencija naših kolegica i kolega koji su možda prije nekoliko desetaka godina završile svoje formalno obrazovanje, a znamo da je i struka i znanost puno toga otkrila i da nam je sada dostupno. Znači, po tom pitanju da edukacije za naše članove budu uglavnom ili gotovo uvijek besplatne kad je to moguće, da kao komora potičemo to usavršavanje kroz neke druge oblike i organizacije. Znači, da podjednako, ravnopravno budu zastupljene kolegice i kolege iz sustava zdravstva, socijale, iz privatnog sektora, kod privatnih poslodavaca, kolegice i kolege iz sustava obrazovanja. Da kao komora utječemo, odnosno sugeriramo barem neke promjene u propisima i načinu provođenja odgoja i obrazovanja djece sa većim teškoćama u razvoju, gdje se prepoznaju nekakva odstupanja i možda nefleksibilnost tog našeg obrazovnog sustava. Da, molim te to malo pojasni. To mi je jako interesantno. Pa ajde da budemo tu jasni. Ovaj dio odgoja i obrazovanja je propisan za učenike s teškoćama u nekakve četiri glavne kategorije. Znači, to su oni individualizirani redovni program uz individualizirane postupke, pa onda program uz prilagodbu sadržaja individualizirane i onda imamo ova dva posebna programa. No, znamo i vjerujem da ovdje vi u centru i u Varaždinu i po drugim sustavima i po općinama, gradovima i županijama da svi ti programi svojom formom nekako ograničavaju rad stručnjaka na temelju procjene sposobnosti. Jer ono što je nekako temeljno pravilo u struci da plan podrške ili intervencije koje ćeš provoditi donosiš na temelju procjene sposobnosti i potreba, onda nam se dogodi da moramo paziti na koji način ćemo nešto izreći i definirati jer je to određeno nekom kategorijom odgojno-obrazovnog područja ili predmeta u školi. A znamo već da u svijetu i nekad je u HNOS-u bilo propisana takozvana bonus nastava ili mogućnost da učenicima ponudimo neke druge sadržaje ako procijenimo da ne može pratiti ono što je recimo vrijedi za nekakvu opću kategoriju. To je u velikoj mjeri čak i moguće provesti kroz individualizirane kurikulume, ali tu onda je važno poznavanje i propisa da onda stvarno odradimo sve u skladu sa zakonom i pravilnicima. Ok, evo, ajde da budem još konkretniji. Razgovarali smo o tim nekim stvarima i ranije, ono prije snimanja i nakon snimanja, pa smo razgovarali i o tome trebali bi nastavni planovi biti propisani uvijek i na koji način definirani i obimom i sadržajem. Meni se apsolutno sviđa ta ideja i mislim da je da zaista ima podlogu u struci, da daje važnost struci, da struka postaje relevantna i prepoznata onog trenutka kad si ti taj stručnjak koji nema upravo ova ograničenja, nego na temelju vlastite procjene, pogotovo kad govorimo o školstvu, sad govorim, o odgojno-obrazovnim skupinama, da bi ti trebao biti taj koji bi trebao imati puno veću slobodu u kreiranju programa svog rada. Jer sad imamo situaciju upravo ovo koju govoriš, da ti imaš neke stvari definirane i onda treba paziti koje stvari pišeš, na koji način se satnice popunjavaju, a svi smo svjesni na terenu da to uvijek nije baš tako jer ti radiš neke druge stvari koje kao stručnjak moraš raditi i prepoznaš ih, neke stvari ponavljaš i u nedogled, a u rubrike treba pisati druge stvari. Ono koje mene sad zanima, da li će komora ili ti kao struka, bilo tko, ti kao predstavnik struke, zagovarati i na koji način lobirati za to da se ovdje ljudima da malo više prostora da to za što su zapravo osposobljeni, za što su stručni, da to mogu primijeniti.
Znači, ja razumijem, pardon, razumijem ovo samo da neke nesuglasice sad tu koje su se pojavile. Ja razumijem da ti ako želiš dalje nastaviti školovanje moraš imati nešto da bi moglo dalje ići u srednju školu, je li tako? Da. I okej, tu možemo sad razgovarati o masu stvari koje bi trebalo definirati. Pa zato sam rekao odgojno obrazovne skupine, ajmo se ovdje, ajmo tu vidjeti koliko tu prostor postoji. Znači, kad govorimo o odgojno-obrazovnim skupinama na koje mislimo svi u ustanovama sa posebnim uvjetima odgoja i obrazovanja, govorimo o posebnom programu za stjecanje kompetencija, dakle, u aktivnostima svakodnevnog života i rada. Ono što nas kači ili veže je taj naš propis iz 84. godine, kojeg svi mi znamo često komentirati. No, nitko do sada nije nikoga niti kažnjavao, niti sankcionirao na unapređenju i osuvremenjivanju tih individualiziranih programa. Pogotovo zato jer imamo i druge mogućnosti. Evo sad vidimo i kroz online nastavu i sve različite druga rješenja koja tada nisu postojala i sada ih možemo primjenjivati. Govorimo o propisu starom pola stoljeća. Jako starom, koji je... Imaju sadržaj koji danas nisu provedivi, pogotovo kada govorimo o inkluzivnom obrazovanju, kada govorimo o pravu na obrazovanje djece s teškoćama sa njihovim tipičnim vršnjacima i redovitim uvjetima. Mislim da sam prošli put isto rekao da se to posebno obrazovanje i posebni programi nije važno, odnosno ne propisuje se gdje će se provoditi, nego samo što će se provoditi. Gdje u stvari dajemo tu mogućnost tih posebnih programa i u drugim uvjetima, ne samo u tim posebnim uvjetima. Ono što sam već nekoliko puta isticao i sad ovaj projekt koji radimo na razini Europe, u koji sam uključen kao edukacijski rehabilitator, da ti fleksibilni programi će biti izvodljivi tek kada ćemo imati posloženu onu strukturu obrazovanja i učitelja redovne nastave koji bi ih trebali primiti u svoje razredne odjele i da izbjegavamo ono što se zove specijalno. Ja više volim govoriti o specijaliziranom obrazovanju, o specijaliziranom poticanju, jer kad je nešto special, mislim što je to toliko posebno. Osim nekakvog specijaliziranog pristupa koji onda opet znamo kao struka na specijaliziran način i procijeniti i planirati i onda provesti tu intervenciju. Ok, ali to je stvar terminologije, recimo da to tako, kužimo. Da govorimo. Ali radi se o tome da cijela naša nekako kultura i praksa je još uvijek onako podijeljena, nešto što je redovno, nešto što je specijalno ili posebno. Ali da se vratim na onaj početak priče kad govorimo o regulaciji i o utjecaju komore na donošenje propisa. Znači svako naše ministarstvo koje djeluje u Hrvatskoj, neovisno o tome kako se mijenjaju, ovisno o političkoj strukturi ili tko je na vlasti, svako ministarstvo donosi svoje propise i zakone kojim regulira kako će se odvijati praksa ili sustav, konkretno za Ministarstvo znanosti i obrazovanja, kako će regulirati obrazovanje, znači na toj našoj vertikalnoj i horizontalnoj razini. Ono što komori daje mogućnost je upravo to predlaganje i davanje, znači konstruktivno, što od toga je dobro, što bi trebalo popraviti, što bi trebalo izmijeniti i na koji način. Znači nije bitno kritizirati, ajde, nego dati konkretne prijedloge što i na koji način popraviti i dobro to argumentirati. Ajde, prije nego krenemo na ova konkretna pojedinačna pitanja, daj mi samo sad nekakav sken struke kako ti vidiš danas u Hrvatskoj. I ko je nekakav mogući smjer razvoja ili željeni smjer razvoja na razini struke? Koje su to stvari koje bi trebalo možda popraviti, ne popraviti? Ono kad imamo trenutnu situaciju da imamo nekakve trendove koje se ponekad pojave, pa su neke stvari jako trendi, jako su seksi, pa se primjenjuju, pa je to sad nekakav hype. Onda za 10 godina to više nije to, pa se o nekim stvarima dvoji. Jedni kažu da je to jako dobro kod ovih klinaca, drugi kažu da to nije dobro. Pa onda imamo kod istih teškoća ili istog tipa djeteta s kojima radimo, imamo potpuno različite pristupe. Ja osobno, koji nisam te struke, ja tu vidim da tu fali nekakav, znači da je tu možda nekakav prostor gdje bi se rekao, gle, ovo znamo,
ovo je potvrđeno, ovo ne mora biti nužno znanstveno dokazano, ali imamo nekakve rezultate, imamo nekakve učinke. Za sad tu ne postoji nikoga, to je neka stvar koju ja vidim, ali bih volio da nam ti kažeš gdje je tu prostor za razvoj struke, osim u ovom smislu pozicioniranja, prepoznavanja, ok, promocije, pa onda tu idu i financije, ali sama struka. Znači, sama struka, odnosno formalno obrazovanje jednog stručnjaka, pa i edukacijskog rehabilitatora, ne može obuhvatiti sve postojeće prakse, znanja, pristupe koji u svijetu postoje i koji se onda razvijaju. Ono što fakultet radi i ono što čovjek kad stekne tu svoju diplomu, on mora biti sposoban procijeniti je li nešto znanstveno utemeljeno ili nije, odnosno hoće li svojom primjenom pomoći tom djetetu, odraslom korisniku, ili će mu primjenom nekog postupka ili tretmana naštetiti. Bavljanje nekim specijaliziranim programima ili pristupima, kao što prošli put smo govorili o Floor Time, Sunrise-u, o neurofeedbacku i svim drugim senzornoj integraciji. Ima ih, da. Znači, to su svi programi koji su poznati i koji se primjenjuju, no za njihovu primjenu nije nužno da vi budete isključivo neki profil stručnjaka. Znači, može biti osoba koja je krenula u obrazovanje i koja je dobila licencu ili odobrenje da radi isključivo možda samo taj program. Znači, da bude floor time terapeut ili da bude pedagog senzorne integracije, koje mogu biti i edukacijski rehabilitatori, mogu biti fizioterapeuti, mogu biti radni terapeuti i bilo tko drugi. Znači, radi se konkretno o tom programu. Ali ono što je temeljno, da mi u edukacijskoj rehabilitaciji, da naše kolege u logopediji i pedagozi, znači sva ta nova znanja, sve te nove tehnike i metode, ukomponiraju u svoj primarni profil obrazovanja, u svoju struku. Znači da nam oni pomognu da bismo ostvarili taj zadatak ili cilj koji smo si postavili. Komora je zadužena inače i za izradu standarda struke i strukovne kvalifikacije i uključena je sad u projekt koji se provodi zajedno sa našim fakultetom, to je projekt u stvari LOSPER, gdje će se onda znati ti standardi i za logopede, socijalne pedagoge i za edukacijske rehabilitatore i gdje će onda ti standardi vrijediti za sve. Dobro, ajmo konkretno, koliko je članarina u komori? Članarina u komori je 600 kuna godišnje ili 50 kuna mjesečno. Ok, koliko je upisnina? 300 kuna. Koja je razlika između upisnine i članarine? Upisnina je upisnina, odnosno jednokratni iznos koji se uplaćuje prilikom slanja zahtjeva. To znam, da bi se provela cijela procesa. Koje stvari financiraš upisninom, a koje financiraš članarinom? Znači, upisninom financiram cijeli upravni postupak obrade otvaranja dosjea, arhiviranja i izdavanja odobrenja, odnosno rješenja za samostalni rad. A članarina služi za poslovanje komore u svim ovim aktivnostima koje provodi. Ok. Koliko bodova treba netko skupiti da bi zadržao licencu i u kojem razdoblju? Znači, radi se o razdoblju od 60 godina i 6 godina i 60 bodova. 60 bodova, okej. S tim da je našim pravilnikom iz 2012. je propisano da te nekakav omjer da se barem na godini skupi oko 10 bodova. Ali također i taj pravilnik iz 2012. trebamo malo modificirati upravo da damo tu fleksibilnost da se određeni broj bodova može prenijeti iz prethodne u sljedeću godinu ili da se može nadoknaditi. Recimo, sad je bilo period sa COVID-om i sa koronom, da, gdje dosta kolegica i kolega nije uspjelo ostvariti tih bodova, neki jesu. I tako da onda omogućimo da unutar tih 6 godina se skupe svi ti bodovi. Ova regulacija na godišnjoj razini je ustvari radi poticanja tog kontinuiteta, da onda nemamo zadnju godinu. Čekaj, znači 60 godina, ali svake godine 60 bodova, pardon, svake godine 10 bodova. 10 bodova. Ok. Počinje teći od dana upisa u komoru. Neko ko plaća članarinu i ima obvezu skupiti te bodove, ima li komora obvezu njemu ponuditi edukaciju da on ima mogućnost skupiti te bodove?
Tako je, komora se brine i potiče na usavršavanje kroz bodovanje usavršavanja koje provode neki drugi organizatori. Pa se recimo boduju naša županijska stručna vijeća. Ok, doći ćemo do toga, ali daj mi samo odgovori da li je komora kao komora, da li ja sam tvoj član, da li ti meni osiguraš mogućnost da ja samo u komori skupim ti 60 bodova koliko trebam kroz 6 godina, jer eto, plaćam članarinu. Da, komora je dužna osigurati usavršavanje svojih članova. Da li je usavršavanje članova komore besplatno ili nije? Ako nije, u kom slučaju nije? Pa do sad ne mogu reći li je ili nije, ali znam da komora kad je sudjelovala kao suorganizator. Ajmo onda ovako, kakav je plan za dalje? Pa plan je za dalje, što će biti moj prijedlog prema našem stalnom povjerenstvu za stručno pitanje i stručno usavršavanje, da ono što komora organizira bude dostatno našim kolegicama i kolegama, članovima, da skupe dovoljan broj bodova besplatno u cijeni ove članarine koju plaćaju na godišnju razinu. Pošteno, svaka čast. Skupljanje bodova u organizaciji drugih skupova. Neću puno u ovoj privatnoj praksi jer ne znam o tome, ali u školama znamo da skupove organizira i Agencija za odgoj i obrazovanje, pa smo imali školu za život, imamo različite skupove koje se organizira ili ministarstvo ili agencija. Tu su i naša županijska stručna vijeća koja smo obvezni pohađati. Da li članovi komore i na tim skupovima dobivaju bodove? Da, ono što je sad procedura, odnosno procedura već vrijedi, znači to isto donosi bodove našim članovima jer rekli smo na početku, neki rade u sustavu obrazovanja, neki socijale i zdravstva, neki su u privatnim praksama. Znači da sve ono što nama treba konkretno za posao i što vrijedi za politiku našeg nadležnog ministarstva, konkretno sad obrazovanja, može biti bodovano od strane komore, onda voditelj županijskog stručnog vijeća pošalje zahtjev. Čekajmo to razjasniti sad malo, može biti bodovano. To znači da ako ja odem na ŽSV i član sam komore, nije neće mi možda biti bodovano ako nije nitko prijavio bodovanje, jer komora ne može znati ali imaš da li se negdje stručni skup bio održan. Znači, to nije dovoljno. Retrogradno se može tražiti zahtjev od komore da se pridaju bodovi. Znači, postoji u pravilnikom regulirano što se boduje sa koliko bodova. Ok, znači, onaj organizator županijskog stručnog vijeća, ja mislim da razjasnimo, bi trebao prijaviti svoj skup komori. Tako je. Kak ide taj postupak? Znači, na stranicama komore preuzme se zahtjev za kategorizaciju skupa, okay. On se ispuni, priloži se tome program. Da li to košta ili ne košta? Sve ono što se provodi bez kotizacije ne košta. Ok, znači ako skup ima kotizaciju, košta, ŽSV nema kotizaciju, on ne košta. Tako je. To je to. Ok, ajmo u slučaju da imamo nekog aljkavog voditelja ŽSV-a, ne nužno vaše struke, bilo koje struke, ima svakako. Ili ne aljkavog, čovjek zaboravi prijaviti. I mi smo sad bili na skupu, da li imamo kakve koristi onda od tog skupa u pogledu bodova koje skupljamo? Znači ono što trenutno je u našem pravilniku propisano, sve ono što nije bodovano unaprijed od strane komore, okay. A član dostavi potvrdu, bit će bodovano sa jednim bodom. To također je jedna od aktivnosti koje bih svakako volio prodiskutirati sa našim povjerenstvom. Ja smatram možda nepravednim da se sa jednim bodom vrednuje onda možda ŽSV, ne omalovažavam naša županijska stručna vijeća. I znanstveni skup. I znanstvenim skupom koji je bio, ne znam, u Sloveniji ili nekoj drugoj državi koji je trebao 2 ili 3 dana i imao 3 dana programa. Tako da se onda o tom dijelu može promisliti. I ono što je možda prepreka već u tom unaprijed bodovanju, konkretno usavršavanja, zašto bi nekome u Sloveniji, Bosni, Srbiji ili bilo kojoj drugoj državi bilo bitno što boduje naša komora. Tako da onda morali bismo u tom dijelu upravo otvoriti mogućnost razmatranja tih potvrda koje prilažemo kao dokaz naših usavršavanja. Ok, na koji način se konkretno upisuju bodovi? Kako ide taj postupak? Aha, sad evo mi imamo ja skupljam bodove recimo, kako ja dokumentiram te svoje bodove? Sada do kraja mjeseca smo imali da svi članovi pošalju potvrde svom usavršavanju koje su ispunili sa svojim bodovima koje je bodovala komora, a one koje nije su samo upisali usavršavanja i dostavili potvrde. A gdje su upisali? Postoji nekakav imen? Formular, tablica i onda kad povjerenstvo analizira svo to usavršavanje, ljudima se na njihovom korisničkom imenu u bazi podataka evidentiraju bodovi. Ok, znači članovi mogu uvijek pratiti svoje stanje. Tako je. Ono što
sad raspravljamo i koja je ideja da probamo realizirati, da ne šaljemo svaki put potvrde za ono što je komora budovala, nego da preko nekog QR koda ili bilo koji drugi način jednostavno se automatizmom pribrajaju bodovi za to što je. A ono što nije bodovano, da onda, poput evo mog iz Slovenije ili neke druge države gdje jesam, da onda ja samo za to pošaljem potvrdu i da mi se onda pridoda mojim bodovima. Ok, mislim da smo to prilično dobro pojasnili. Da, to je jasno. Ajmo sad, komora ima neka povjerenstva, ti povjerenstva ima dosta. Povjerenstvo za etičko povjerenstvo postoji, postoji povjerenstvo za stručna pitanja ili što? Stručna pitanja i trajno usavršavanje. Postoji povjerenstvo za nadzor i kontrolu kvalitete. Nadzor i kontrolu kvalitete. Ok, koje je povjerenstvo? Povjerenstvo za privatnu praksu i povjerenstvo za usporedbu inozemnih kvalifikacija. Ok, koja je zadaća, tri povjerenstva me u ovom slučaju zanimaju, privatna praksa smo razjasnili više manje, razjasnili smo inozemne kvalifikacije, ostalo nam je etičko povjerenstvo. Koje su zadaće etičkog povjerenstva? E pa to je povjerenstvo koje još uvijek nemamo formirano, zato što još uvijek nemamo službeno donesen etički kodeks. Aha. Tako da je to još uvijek procedura i kojemu će između ostalog biti i znači, u statutu su propisana funkcije naših povjerenstava. A znači provedba etičkog kodeksa? Da, aha. Pa i da... Kaj, baterije? Kome? Ajde. Dobar, ti promijeni baterije, a ja ćemo... Dok on mijenja baterije, ja ću reći da su nam iduće teme... Imamo etičko povjerenstvo, povjerenstvo za nadzor. To me poprilično interesira ko je taj nadzornik i ko tu koga prijavljuje, kome i na koji način. I stručna pitanja, i to smo zapravo objasnili, pojašnjavao si koja je uloga toga. Dobro. Možemo? Ok, etičko povjerenstvo, recimo, nadzire nekakvu provedbu etičkog kodeksa. Dakle, ili? Onda dakle, ono u tim statutom propisano je da u slučaju da imamo informirani sud časti prve i druge razine, kad u stvari da li je došlo do kršenja etike i odnosa prema korisnicima i prema međusobno kolegama, gdje bi onda u stvari trebalo realizirati određene sankcije ili prema kolegama koji su počinitelji tih postupaka. Iskreno se nadam da neće biti potrebno za takvim intervencijama i da smo dovoljno i stručni i odrasli da se nećemo dozvoljavati kršenje tih nekakvih temeljnih načela i poslovanja. Povjerenstvo za nadzor i kontrolu kvalitete. Ovu kontrolu kvalitete razumijem. Povjerenstvo za nadzor znači što točno? Povjerenstvo za nadzor, evo, jedan od toga je da se imenuje povjerenstvo koje će doći u centar Čakovec, Varaždin, bilo koju drugu ustanovu i vidjeti da li svi edukacijski rehabilitatori imaju odobrenje za samostalan rad. Aha, to je to? To je recimo jedan od nadzora. Drugo, povjerenstvo za nadzor može biti da po prijavi nezadovoljnih korisnika, kolega također onda može se oformiti povjerenstvo koje će provesti stručni nadzor nad djelovanjem i nad radom. Da li ta prijava može biti anonimna kod nas u Ministarstvu znanosti i obrazovanja, oko čega se već borimo godinama da ne bi trebala biti, pa da svatko iz bilo kojih hira može prijaviti nekog kolegu našeg, ili bi prijava ipak trebala sadržavati temeljne podatke? Mislim, znaš, kad nekog prijavljuješ... Pa, konkretno sam postupak prijavi ovoga nije niti propisan ni definiran konkretno kod nas u komori, ali hvala na prijedlogu, mogli bismo uvrstiti u naš pravilnik. Mislim, čisto da razmislim zbog toga jer smo imali u ovom našem sustavu s tim realno problema. Imaš ozbiljnih prijava, ali imaš i neozbiljnih, znaš i sam, ne? Da, to uvijek remeti, izaziva dodatan stres u svim strukama kada imate anonimnu prijavu, a i općenito bilo kakvu prijavu za nadzor. A tako da, evo, bilo bi korisno i uputno imati konkretnu prijavu sa imenom i prezimenom i sa opisom događaja, što svakako opet treba još dodatno urediti. Ono što nas čeka konkretno u komori i sad ovaj trenutni upravni odbor jeste usklađivanje svih postojećih pravilnika koji su većina iz 2011. i 2012. godine, koji stvarno trebaju biti ažurirani sukladno novom zakonu i svim propisima koji neće vrijede. Hoće li članovi komore imati mogućnost reći nešto o tim pravilnicima?
Tipa, da li će biti nekakvog javnog savjetovanja, rasprave, bilo čega, ili će samo... Znači, procedura u donošenju pravilnika, znači nešto, neke od pravilnika donosi skupština, a neke može donijeti upravni odbor. Skupština prvenstveno uvijek ima zadnju riječ u odnosu na one akte koji se odnose na prava i obveze. Samo da pitam, s tim dijelom nisam upoznat. Skupština je predstavnička ili skupština čine svi članovi? Skupština čine svi članovi. Okay. Svi članovi. Mi imamo predviđena naša područna vijeća koja, nažalost, zbog malog broja članova ne mogu biti oformljena na način koji su propisani. Tako da i na tom dijelu trebamo poraditi. No, upravo skupština koji su svi članovi svojim komentarima doprinose kako će neki pravilnik izgledati, na koji način će se primjenjivati. Kada je skupština, onda minimalno i pristojno vrijeme je 15 dana prije skupštine dostaviti poziv sa svim predmetima, materijalima o kojima će tamo biti rasprave. Znači, to je kao i priprema za bilo koju drugu sjednicu na kojem donosite neke odluke. Da, da. Dobro. Ajmo sad možda s ovih nadzora, kontrole i etičkih pitanja na drugu stvar. Na koji način komora trenutno nagrađuje, promovira neke istaknute pojedince ili planira promovirati? Postoje li nekakve nagrade za doprinos, godišnji, životni, promociju, što god? Ne, u komori ne postoji. Jer je po samoj svojoj strukturi i organizaciji tijelo sa javnim ovlastima, no to ju ne sprečava da bismo možda mogli na prijedlog članstva skupštine pojedinaca ili skupina oformiti nešto od toga, kao što recimo ima savez. Ili neke druge komore. Ili neke druge komore. Znači, da. Način na koji će se pohvaljivati i istaknuti oni koji su bolji, najbolji, drugačiji. Da. Dobro. Sam malo čitam ovo pitanje. E, imamo ovo pitanje, ovo mi je okej. Okay. Planira li komora raditi stručni skup konferenciju svake 2-3 godine na kojoj bi se prezentirali trendovi u struci na globalnoj razini, neka nova istraživanja, evaluacija postojećih programa koje se provode i slično, da bi se članove upoznalo sa stanjem struke na svjetskoj razini? Dobro, do sad je komora bila suorganizator takvih aktivnosti i skupova, jer u Savezu smo nekako uvijek pokušavali te aktualne teme obrađivati minimalno jedanput godišnje. I to je uglavnom bilo tradicionalno tako s proljeća oko mjeseca travnja i onda još jedna manjeg opsega konferencija krajem godine vezana najčešće uz 3. prosinca. Tako da da, dok sam u ulozi i funkciji predsjednika, zagovarat ću potrebu takvih redovitih organizacija, odnosno aktivnosti, upravo sa tim aktualnim temama i promjenama, događajima koji nam se događaju u struci. Dobro. Hvala, mislim da si mi odgovorio više manje sva pitanja do koje sam ja ovdje dobio. Pitanja je bilo pa relativno puno, ali od relativno malog broja ljudi. Uh-huh. Možda ljudi ne znaju da zakon završavaju prelazno razdoblje, da se moraju učlaniti. Nadam se da smo razjasnili većinu stvari. Ono što još meni osobno interesantno u kontekstu ovih, moram pitati, u kontekstu ovih silnih rasprava oko nekih drugih komora, oko nekih drugih obveznih članarina, je li imate vi kakvih prigovora oko toga da je komora obavezna, da je članstvo obavezno i ta pozicija nekakva zapravo koja je monopolistička, nije monopolistička? Evo, nekakvim kontekstu suvremenih nekih stremljenja, pa i ekonomskih i svjetonazorskih i gospodarskih, obvezno članstvo baš nije neka tržišna priča, ne? Pa nije, zato što svatko od nas mora procijeniti hoće li koliko imati koristi od tog članstva pojedinačno, onda koliko će to biti kolektivno i samo pitanje struke. Ono što smo svi valjda svjesni toga da funkcioniranje i poslovanje nekakve organizacije ne može biti bez financijskih izvora i da za samo poslovanje komore su nam potrebna neka financijska sredstva iz razloga što se i komora ne financira iz državnog proračuna, barem ne u potpunosti. Znači, može se financirati dijelom u onom što se tiče recimo ovog stručnog nadzora
kada za to postoji potreba i kada se kolega upućuju u jednu takvu aktivnost ili postupak. Propisati, znači članstvo je obvezno, a onda s druge strane kolege kaže ako mi je obvezno zašto moram platiti članarinu. Evo, rekao sam, znači istih financiranja, istih članarina i članovi imaju svojih pogodnosti, znači osim ovog odobrenja, ali i mogućnost da se financiraju pozvani predavači, ugledni stručnjaci iz svijeta i zemlje, da se osiguraju ta predavanja. Znači još drugi ti benefiti koji idu i prema članstvu, a ne samo za poslovanje ureda komore. Da li planirate raditi neke specijalizirane edukacije, specijalizirana obrazovanja gdje bi se stjecale određene licence za provedbu nekog programa? Znači ono što komora može napraviti, što radi svake godine, mislim da i komentirao sam nedavno u našoj Facebook grupi, da se stvari pozivaju svi naši članovi da daju svoje prijedloge i potrebe edukacija koje im treba i gdje iskazuju interes. A onda mi kao komora možemo pronaći opciju kako da to članstvu ponudimo. Znači to konkretno može biti da neka osoba koja već ima stečenu licencu u nekom programu, da je u struci, ne mora biti da zaposlena na fakultetu ili ministarstvu, ali da vrlo to uspješno radi i ako kolegice i kolege žele naučiti tu tehniku, tu metodu, a osoba koja ju provodi ima licencu da ju smije raditi, da onda ponudimo to svim članovima. Znači, treba li komora ipak ne može znati sve potrebe obzirom na široki spektar djelovanja i mjesta zaposlenja edukacijskih rehabilitatora. To su uvijek naši mailovi otvoreni i telefonski kontakti gdje se može svaki član izravno javiti i predložiti i aktivnost i temu usavršavanja i provedbu bilo koje druge aktivnosti koja možda nije vezana isključivo za komoru, ali se o tome može prodiskutirati. Ja predlažem da se pretplate na naš YouTube kanal za početak. Pozivamo također. Stručni ispiti, to sam zapravo pitat njim, to bi bilo potpuno jasno. Komora preuzima stručne ispite. Jel' tako? Sam ja to dobro shvatio? Propisano je zakonom, ali ih ne preuzima. Znači, stručni ispiti za sustav obrazovanja će se i dalje provoditi u sustavu obrazovanja. Ok, da li to znači da onda ljudi moraju položiti dva stručna ispita? Ne. Ne moraju položiti dva stručna ispita, zato što je ovaj ispit koji se polaže obrazovanju, nešto i socijalne skrbi. Ok, to je za obrazovanje. U slučaju da napušta sustav obrazovanja, onda... Onda osobe koje idu u sustav obrazovanja, to je sustav koji ne poznajem toliko dobro, ali i tamo može postojati opcija obveze polaganja stručnog ispita. Ne, radiš u školi, imaš položeni stručni ispit kod agencije. Da. Ok, napuštaš taj sustav, ideš u privatnu praksu. Da li onda trebaš polagati stručni ispit kod komore? Ne. Ne? Ne, okay. Zato što već imaš stručni ispit za svoju djelatnost da radiš. Ok, znači stručni ispiti se postojeći priznaju. Da, znači ono što je zakonom regulirano i stručni ispit možemo organizirati za prvostupnike koji u sustavu obrazovanja negdje drugdje ne mogu polagati stručni ispit, a u komori bi mogli. Za taj postupak opet treba imenovati povjerenstvo koje djeluje u svim drugim sustavima koji će onda provesti polaganje tog stručnog ispita. Da. Ok, za kraj samo da te još pitam, ima nekih tema koje su meni bile jako interesantne pa sam zvao neke goste i onda su mi rekli da ne mogu o tome pričati jer nemaju licencu. Kako to da su stvari do te mjere definirane u toj vašoj struci da o nekim programima ne smiješ ni pričati ako nemaš licencu i da zapravo cijelo vrijeme govorimo o nekakvoj rehabilitaciji, o tome da mi nekome pomažemo, a pomažemo, mijenjamo živote. A s druge strane su kod nekih programa stvari toliko fino detaljizirane sa novčićima i cijenama koje treba platiti čak i za to da o nekom programu pričaš. Znači, mi smo prošli put pričali o Floor Time i Sunrise programu, što ja sam Floor Time terapeut i smijem ga provoditi, ali nemam licencu da bih druge poučavao Floor Time metodi. A smiješ pričati o njemu? Da, smijem pričati o Floor Time metodi, smijem govoriti svoje iskustva, svoje doživljaje, ali ne mogu nekog drugog poučavati i instruirati. Ok, taj dio razumijem. I bitimo da bi, recimo, ja nekog drugog osposobio da bude Floor Time terapeut. Taj dio razumijem, samo mi je ovo bilo čudno kad su mi ljudi rekli da ne smijem ni pričati, jer sam mi zvao u goste tu pametne ljude, kao nemam licencu da smijem pričati o tome.
Meni to bilo onako, kaj je ovo, ne? Ali dobro, možda su ljudi krivo shvatili. Ili sam ja krivo shvatio, ispričavam. Iz koje se perspektive govori? Recimo, ja kad sam govorio o barokomori koja se nekad koristila i koristi za tretman autizma ili sve nekakve druge stvari, neću govoriti ni o prednostima, niti nedostacima, nego samo o temi koja postoji ili o CD protokolu. Znači, to su, mi možemo pričati o tome i dati svoje osobno mišljenje, ali ne možemo to zagovarati ili ne zagovarati. Da. Zlatko, hvala ti. Za kraj da ljude pozovem, pratite zakone, čitajte zakone. Kazne vjerojatno neće stići na adresu, ali članovi komore trebate postati. Krenite lagano se učlanivati. Komora jamči da ćete biti educirani, skupljati bodovi za te pare, a to je jako važno. Jer ja mislim da je kod svih ovih rasprava koje sad imamo, to zapravo i vidimo kod tih komora, da nije uvijek pitanje samo nekakvog obveznog članstva, već zapravo toga što ti daje onaj kome ti neku članarinu plaća, što je zapravo potpuno legitimno i to je ok. Ista je stvar ako si na tržištu i nudiš neku svoju uslugu i koji je edukacijski rehabilitator, ovaj koji te plaća želi za to dobiti određenu kvalitetu. Tome nema ničeg spornog, jel tako? Da, koje, zato što, evo, možda sam više vezan na sustav odgoja i obrazovanja, pa onda više znam dileme i problematike, ali jedno od tih pitanja je bilo što ćemo dobiti od komore i kako imamo koristi. Ako imamo agenciju, komora s druge strane mora brinuti i o kolegicama i kolegama iz sustava zdravstva koji su donekle izgubili svoj status i prepoznatljivost, da su onda kao članovi tima, ali nekako u sjeni, što bi svakako trebalo promijeniti na stanje koje je bilo prije. Da se kroz aktivnosti, a to opet možemo postići kroz učlanjenje, da sami onda reguliramo i dio da ne može bilo tko raditi edukacijsku rehabilitacijsku djelatnost, da onda opet te naše kolegice i kolege rade po pravilima struke. Nekako se iz sustava obrazovanja izgubila mogućnost zapošljavanja prvostupnika edukacijske rehabilitacije, iako postoji u zakonu recimo, ali onda po propisima o kvalifikaciji radnih mjesta ne postoji. Prvostupnika nema. Nema u zakonu o edukacijskoj rehabilitacijskoj djelatnosti prvostupnici koji ostanu na razini prvostupnika trebaju biti upisani u komoru i mogu raditi uz nadzor magistra edukacijske rehabilitacije. Aha, znači mogu. Da. Ok, sad mi tu sinulo još jedno pitanje, znači moraš me prekinuti jer meni pitanja cijelo vrijeme dolaze. Znam da su u žurbi, ali... djeca, često čujemo na terenu da djeca koja dolaze u škole su sve teže i teže. Uh-huh. U smislu težih poremećaja, više strukih i slično. Nema tu, ne predviđaju se pomoćnici, generalno, u posebnim ustanovama. Mnoge posebne ustanove nemaju njegovatelje ili imaju vrlo mali broj. Da li se tu nešto planira ili ne planira? Jer realno ako ti imaš 5-6 djece sa težim oštećenjima, motorički ili koje treba preslačiti, preskidati, gdje su tu recimo njegovatelji? Nije li konkretno edukacijski rehabilitator preskup za to da 6 pelena mijenja ako to može neko drugi, a on svoj posao kvalitetnije raditi? Mislim, sam dovoljno jasan. Da, znači nije dužnost edukacijskog rehabilitatora, stručnog suradnika ili profesora matematike ili bilo kojeg drugog mijenjati djetetu pelenu kao dio radne obveze. Ja sam to radio na početcima kad nismo imali njegovatelje zaposlene. Evo, pozdravljam kolegicu Ivu koja je tako krčila put u našem centru. Kasnije smo pojačani sa Alenkom, gdje se i vidi način na koji to radi njegovatelj, komu je to struka i način na koji će to odraditi od onoga da to radim ja koji nemam svoje vlastite djece i koji sam to radio kao rehabilitator. Možda sam u prednosti bio što sam po struci medicinski tehničar srednjoškolskog obrazovanja, pa mi takve aktivnosti osobne higijene i pružanja higijene drugim osobama nisu bile strane. Ali niti se odgojno-obrazovni djelatnik treba ugodno osjećati toj aktivnosti ako postoji osoba koja je za to školovana i koja je to u opisu posla da to radi. Komora se neće baviti time treba li zapošljavati više njegovatelje ili ne. To treba ostaviti ravnateljima, ustanovama
koji procjenjuju potrebu i na koji način će pružiti svu potrebnu skrb djeci koja se uključuju u sustav obrazovanja. Obzirom da radimo po principu i propisano je da su sva djeca školski obveznici do 15. godine života, onda smatram da je to ipak u nadležnosti ministarstva da opet osigura i uvjete i provedbu tih mjera koje su propisane. Da, ja se ipak nekako nadam da ćete naći bar malo prostora za lobiranje toga da vaši članovi lobirati rade ćemo konkretne uvijek, stvari. Mislim da... ne mora... Jer gledaj, ti stvarno se tebi može svesti da ti 2 sata tam mijenjaš pelene, ali tako? Jer onda ti ne radiš edukacijsku rehabilitacijsku djelatnost, tako nego radiš posao njegovatelja. Znači, u tom dijelu komora štiti, čuva, promiče interese i prava edukacijskih rehabilitatora i članova. Znači, to je prva teza ili postavka zašto imamo komoru, da bismo štitili interese i prava edukacijskih rehabilitatora na njihovu djelatnost i na posao za koji su školovani. Znači, da na poslu ne rade stvari koje su izvan njihovih kompetencija, niti da ih se na bilo koji način možda degradira ili omalovažava. Situacija je takva da često moraju raditi jer jednostavno nema dovoljno kadra, ali ja želim tebi, komori i svim edukacijskim rehabilitatorima svu sreću da se to promijeni. Pa hvala. Jedna od stvari. Rehabilitatori, osim što su stručnjaci, pre svega moraju biti empatični i humano osviješteni. Pa i onda kad rade ovaj posao, mislim da nikome nije to krivo. Nije, ali ne može, sigurno ali ne jesu. Može biti primarna aktivnost. Tako, i sigurno jesu i to uopće nije dvojbeno. O tome ne valja niti razgovarati. To je činjenica. Zlatko, hvala ti još jednom. Predsjedniče Hrvatske komore edukacijskih rehabilitatora na gostovanju. Pozdrav svim edukacijskim rehabilitatorima, ma gdje god bili, pogotovo onima koji su se pretplatili na naš kanal. Što ovo se više, to mi češće imamo vrlo aktualne goste koje nam mogu dati najbolje moguće odgovore. Tvoja prilika za kraj. Pa evo, ja bih se zahvalio na ponovnoj prilici da iznesem neka svoja mišljenja u ime struke i za struku. Svakako pozivam kolegice i kolege koji još nisu članovi da nam se priključe, jer mislim da svaki pojedinac može doprinositi razvoju i komore i opće profesije. A svima onima koji su već članovi, koji su mi dali povjerenje na skupštini, kada su za mene glasali, se zahvaljujem na tom povjerenju i svakako ću se truditi ga opravdati. Samo stručno, profesionalno i solidarno. Adio. Pozdrav. Thank you.